U 4 dana održavanja više od 200 sudionika sudjelovat će na Zagreb Gitar Festivalu. Radi se o učenicima i studentima glazbe, te vrhunskim izvođačima koji će u 4 dana pokazati što sve znaju. Pogledajmo priču. Međunarodno natjecanje iz klasične gitare, različite glazbene radionice, vrhunski koncerti klasične glazbe. Sve je to dio programa Zagreb Gitar Festivala, koji se po prvi puta održava u Zagrebu. Festival gitare, prvi Zagreb Gitar Festival, moram priznati da je, nismo očekivali tako veliki odaziv i jučer sam čula na jednom gostovanju od Petrita Čekova, našeg gitarista, kako je rekao da su ovakvi festivali kao C vitamin za tijelo. Evo, to mi je tako dobro zvučalo da je to je zapravo najbolji opis. Djeca dolaze, druže se, uče nešto od super profesora i tako. Fenomenalno nešto. Grad Zagreb kao glavni grad Hrvatske napokon ima festival takvog obima koji okuplja zaista gitariste svih uzrasta, od onih najmanjih pa do najvećih, koji je na međunarodnoj razini tako da nam dolaze ljudi izvana, koji ima hrpu programa, znači koje sam malo prije nabrojala. I napokon malo parira ostalim glavnim gradovima u susjedstvu. Gitaristi bez obzira na dob dobili su priliku naučiti nešto novo od svojih kolega, ali i vrhunskih glazbenika koji održavaju različite glazbene radionice. Pokušali smo da, pošto radionicu bar za world music i jazz, vodio si mene još kolega Ante Gelo, koji je dolazi iz svijeta jazz muzike više. Ja sam završio klasičnu gitaru, ali sam otišao prema nekim drugim smjerovima i pokušavamo napraviti neku fuziju tih nekih znanja, da učenici koji sviraju klasičnu muziku prošire svoje vidike o harmoniji, jazz, o nekim novim ritmovima, o nekoj drugačijoj muzici koju do sad nisu imali priliku da saznaju. Na ovim drugim radionicama će imati priliku da se upoznaju i sa profesorima eminentnima koji će raditi za klasičnu gitaru, repertoar. I kakve su reakcije djece, kako uče? Pa interesantno im je, jer je iz nekog mog iskustva znam da rijetke su prilike kada oni mogu da nauče neka nova znanja i o akordima. Uglavnom, klasična gitara je tako koncipiran je program u školama da se nauče note, sviraju se neke kompozicije i rijetke su prilike da oni saznaju nešto više o akordima, o nekoj muzici koja je njima tu stalno blizu, ali im je nepoznata. To su učenici, studenti gitare, njihovi profesori, sad je malo prije bio jedan umirovljenik, znači ljubitelji gitare općenito i neko ko želi naučiti nešto više, družiti se u tim krugovima i izmijeniti znanja. Znači došli su djeca koje uče gitaru iz skoro cijele Hrvatske i još 11 zemalja izvan Hrvatske. Osim glazbenih radionica, važan dio festivala zauzima i sajamski dio prostora, na kojem primjerice možete naučiti kako izgleda dobra gitara. Gitare se izrađuju od raznih materijala. Najvažnija za dobar zvuk je prednja ploča u stvari. Najčešće od cedra, odnosno od smreke. Jednostavno važna je kvaliteta drveta i kvaliteta izrade prvenstveno. Dobar majstor može i od manje kvalitetnog drveta napraviti dobru gitaru, ali mislim da je prvenstveno dobro drvo, dobra prednja ploča ono što je važno za zvuk, za dobar zvuk gitare. I setup naravno, majstorski dio rada. Kako biste gitaru preporučili početnicima recimo? Početnicima bi svakako preporučio dobru gitaru, jer loša gitara ih može obeshrabriti ako se stalno raštimava, ako taj zvuk ne daje nekakav dobar osjećaj, onda je i veća šansa da početnik odustane od gitare. A dobar glazbenik mora imati i dobru literaturu. Zato se pobrinuo ovaj izlagač donijevši oko 800 primjeraka različitih udžbenika, kajdanki i ostalih stručnih materijala. Većina su strana izdanja, naša izdanja su jako rijetka zato jer je malo tržište i niko se ne odlučuje na izdanja. Jako su rijetki, to su većinom entuzijasti koji više svojih novaca ulažu u to nego što zarade.
Kolika je potražnja za ovakvim stvarima? Pa problem je kod nas, ljudi puno kopiraju pa i nije neka potražnja, ali to je više entuzijasti smo svi u glazbi, pa onda se to može izdržati jer čovjek pristupa iz drugog gledišta prema tome, ne sa zaradom nego sa nečim dobrim. Nakon cjelodnevnog učenja i natjecanja vrijeme je za opuštanje. Za to su zaduženi vrhunski koncerti klasične glazbe. U petak su koncert komornih sastava, u subotu imamo koncert Petrita Čekua, a u nedjelju imamo završni koncert svih sudionika gdje će nam gosti biti Borna Šercar, Ante Gelo, Petrit Čeku, njih će trojica zajedno nešto svirati, tako, evo, to je možda najinteresantnije i još taj jazz dio kao neki svojevrsni after party. Sve u svemu, svi sudionici slažu se u jednom. Ovakav događaj trebao je jednoj europskoj metropoli kao što je Zagreb. Mislim da je ogroman značaj Zagrebu je potreban ovakav jedan festival, da okupi na jednom mjestu gitariste raznih profila i ujedno da zainteresuje mlade malo više za taj instrument, jer znam iz svog iskustva, pošto radim u srednjoj muzičkoj školi u Sarajevu, jedno je kad imate profesora, pošto mi imamo 1 na 1 čas uvijek, ali svako sljedeći ko ponovi istu stvar ili različitu otvara neke druge vidike ili potvrđuje to što je vaš profesor rekao, ili vam otvara neku drugu stranu gdje bi mogli vi naučiti još nešto novo. Tako da je idealno i samo njihovo druženje, razmjena nota, razmjena telefona, sve to otvara i širi interes za gitaru. Obećava program, mislim da će biti dobro. I izvođači i sam program, odnosno sam sadržaj je dosta bogat i eto, radujem se. Je li tako nešto trebalo Zagrebu? Definitivno, ne samo Zagrebu, nego općenito. Jednostavno, ovakve stvari su uvijek dobro došle zbog podizanja nivoa kulture. S obzirom na odaziv, očito je trebao. Završni koncert kada će nastupiti laureati natjecanja i orkestra gitara festivala održat će se 18. siječnja kada će biti svečano dodijeljene diplome sudionicima natjecanja. Partneri festivala su Studentski centar Sveučilišta u Zagrebu i Hrvatska glazbena mladež, a pokrovitelj je predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović.